ponovno poskupile cestarine, vozači nezadovoljni. Žetvenim svečanostima Brdovčani se prisjetili kako je nekoć izgledala žetva. U Rudama održani 32. dan i rudarske greblice zaštićenog slanog kolača. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Bliže se godišnji odmori i većina građana uskoro će putovati na more. No ove će godine za putovanje autocestom morati izdvojiti nešto više novaca. Od 1. srpnja cestarine na svim dionicama kojima upravljaju državni koncesionari porasle su za 10% i takve cijene će se održati do kraja rujna kad završava turistička sezona. Tako će primjerice vožnja od Zagreba do Rijeke koštati 77 kuna umjesto dosadašnjih 70, a do Splita umjesto 181 kunu vožnja će koštati 199 kuna. Vozači očekivano nisu zadovoljni ovim poskupljenjem. Pa mislim da nije u redu. Jer da je cijena niža, sigurno bi više ljudi putovali autocestom. Ovako ljudi to izbjegavaju, putuju dalje starom cestom, što ja isto nekad prakticiram. Nekad kad mi se žurim autocestom, ali uglavnom nije u redu. Jesu li naše cestarine općenito preskupe za naš životni standard? Pa sigurno da jesu. Nije u redu. Ne, nije u redu i pogotovo za vrijeme sada sezone i svega i svašta ljudi idu na put i sve i besparica je loša da se na to ide. Nije smjelo doći baš u ovo vrijeme sada kada je sezona počela, ljudi ovak teško kraj s krajem vuku i onda na posljedku da se poskupuje. Ljudi, to je jako puno. Nije u redu za nas domaće, a kad se turizma tiče neka je, ne? Ne, šta da kažem. Mještani Brdovca nakratko su se vratili u stara vremena kad su seljaci većinu poslova obavljali ručno. U organizaciji HSS-a Brdovec tako su održane 22. žetvene svečanosti. Uz pjesmu i ples prisjetili su se kako je nekoć dok još nije bilo modernih strojeva izgledala žetva. Sudionici žetvenih svečanosti u Šenkovcu primili su se starih srpova i žetve žita te na taj način još jednom oživjeli povijest. 22 godine za redom se njeguje ove stari običaj žetve koji se naravno na ovaj način više ne radi jer to radimo danas sa poljoprivrednom mehanizacijom naravno, ali upravo na spomen prošlosti, na spomen kako se nekada živjelo i na koji način se hrvatski narod održao i prehranio u nekim davnim teškim vremenima, održavaju se ove žetvene svečanosti. Ove godine žito su žele samo žene iz mnogobrojnih okupljenih udruga. To je bilo drukčije. Išlo se je većinom jutro dok je hlad bio i ni bilo jesti ni piti. Te nisu imali to kak danas, kak je svega. Ali su bili veseli, pjevale su žene kad su išle. Možda je negdje gdje su malo bolje bile pogačicu spekli i jednu flašicu rake kad je saka malo gutnila. To je bilo sve. Od samih početaka ladučanke su prisutne na žetvi. Bilo da se radilo u našem mjestu ili okolo, nekada se hodali smo i sa kolima okolo po cijelom mjestu. Sada smo to malo reducirali i mislim da je to nešto vrijedno što bi trebalo i dalje tako nastaviti i mislim da je to ono što ljudi i vole. I vrlo smo ponosne i sretne da smo se danas svi okupili na ovom jednom mjestu, da smo se ovako krasno zabavile. Žetvene svečanosti, poput drugih manifestacija HSS-a Brdovec, imaju i svoju svrsishodnu funkciju. Pokazujemo jednu tradicijsku vrijednost i jednu brigu za običaje, a naravno ovdje postoji jedna ekonomija, ovo je sve naše od Hrvatske seljačke stranke, imamo sve od mesa do žita, kukuruza, dakle u jesen slijedi osnivanje jedne seljačke zadruge gdje ćemo kroz taj vid se javljati na natječaje i lakše zapravo održavati ovakve vrijednosti za koje vidimo da privlače ljude, da imaju svoj smisao i dalje ćemo na tome ustrajati. Nakon žetve, druženje se nastavilo uz glazbu i dobro raspoloženje, a velik broj okupljenih pokazatelj je da stara vremena i običaj, dok ih ima tko prenositi, neće otići u zaborav. U
Rudama kraj Samobora održani su 32. dani rudarske greblice koji organizira kulturno-umjetničko društvo Oštrc. Riječ je o tradicionalnom slanom kolaču koji je bio skroman, ali i omiljen obrok rudara koji su za život zarađivali mukotrpnim radom u obližnjem rudniku Svete Barbare. Rudnik Svete Barbare bio je jedan od najstarijih rudnika bakra i željeza u Europi, iz kojeg su rudari više stotina godina crpili prirodna bogatstva. A kako bi imali snage za rad, prije polaska u rudnik žene su im spravljale takozvanu rudarsku greblicu, slani kolač koji je danas zaštićeno nematerijalno kulturno dobro. Zato se već 32 godine u rudama organiziraju dani posvećeni tom kolaču. Cilj manifestacije je u stvari da ljudi vide nešto drugačije, da probaju tu rudarsku greblicu, da se podruže, da pogledaju dobar folklor. A mislim, održava se već 32 godine, što znači da je nešto pozitivno i nešto dobro, što ljudi vole, cijene. Jučer, na primjer, je ovdje bilo više ljudi nego bilo koju godinu do sada. Ispred rudnika organiziran je bogat zabavni program uz pjesmu, ples i razne natjecanja, te naravno puno rudarske greblice. Danas nismo znali di ćemo i odlučili smo se tu iznenada ići, evo nismo požalili, super nam je. Jeste ikad prije probali rudarsku greblicu? Ne, prvi put, ali ću sigurno ponovo. Jako dobro i morat ću tražiti recepte, eno tamo ima na onoj daski recepte. A cijela manifestacija evo za zaštitu, zapravo promociju rudarske greblice, što mislite o tome? Jako dobro i to samo mogu rudari napraviti, niko drugi je. Jer, nažalost, to je taka jedna grupa ljudi i seljana da oni imaju stvarno smisla za organizaciju i to im leži. Sam pojam rudarske greblice seže već iz 16. stoljeća kada se spominje kao tanki slani kolač od sira koji su evo baš u ovakve rudnike žene donosile svojim muževima, očevima kao okrijepu i dakle ona je zaštićena kao nematerijalno kulturno dobro što je nama jako veliko, od velikog značaja i sad imamo i tu udrugu Rudarska greblica koja će se malo više baviti promocijom. A uz zabavni program posjetitelji su mogli obići i rudnik kako bi doživjeli nekadašnju svakodnevicu rudara. Iako više nema rudnih bogatstava, rudnik koji je prije nekoliko godina obnovljen i otvoren za javnost, vrlo je zanimljiva turistička lokacija. Ovi rudnici su dosta vrlo stari i duga je zapravo tradicija rudarenja ovdje u našim rudama. Točno znamo da od 16. stoljeća se ovdje već iskapala bakrena ruda, no tamo negdje sredinom 20. stoljeća rudnici su bili napušteni i više nije bilo dovoljno rude za iskapanje, tako da su bili zatvoreni sve do 2002. godine kad je počela obnova ovih starih rovova i obnovljeno ukupno 340 metara tih starih rovova. Svi zainteresirani za obilazak ovog rudnika u stručnosti vodstvo mogu to učiniti vikendom i praznicima u vremenu od 10 do 18 sati. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić danas je u Samoboru uručio ključeve 9 vozila za patronažnu službu Doma zdravlja Zagrebačke županije koja bi medicinskim radnicima trebala znatno olakšati posao. Više o tome u sutrašnjim vijestima. Policijska postaja jučer je zabilježila jednu krađu i jednu provalu. Detaljnije u izvješću. Dana 3. srpnja privedena je muška punoljetna osoba zbog krađe u trgovini i zbog posjedovanja opojne droge marihuane. Nad istim je provedeno kriminalističko istraživanje te slijede adekvatna pismena. Bilježimo i jednu provalu u ljekarnu koja se dogodila u mjestu Donja Bistra. Policijski službenici i kriminalistička policija izvršili su očevid. I stigli smo do kraja vijesti. S novim informacijama s vama smo ponovno sutra u isto vrijeme. Lijep pozdrav!